Posebno u našoj sredini želim pozdraviti našu pročelnicu za odgoj i obrazovanje Primorsko-goranske županije, gospođu Editu Stilu. Također s nama je naš dugogodišnji gradonačelnik, gospodin Dario Vasilić. U ime Krčke biskupije i izaslanik Krčkog biskupa s nama je velečasni Franjo Rečić. Također želim pozdraviti sve predstavnike ustanova, gospodarstvenike, medije, predstavnike jedinica lokalne samouprave, članove školskog odbora, voditelje naših područnih škola, članove vijeća roditelja i sve vas ovdje prisutne. Također želim pozdraviti i predstavnike medija. A poseban pozdrav ide našim umirovljenicima koji su cijeli svoj radni vijek utkali u povijest školstva našeg grada. Evo, dobrodošli svima. Dobrodošli sa svima. Evo, danas se posjećamo 200. obljetnice školstva u gradu Krku. Vidimo na svakom koraku veliki napredak u razvoju školstva našeg grada od 1822. kad je započela prva pučka škola u gradu do danas kada radimo u suvremenim uvjetima. Ponosni smo na naše učenike, na naše djelatnike u koje stalno ulažemo uz pomoć našeg grada i naše županije, stalno održavamo i gradimo nove zgrade na Krku, ali jednako tako ulažemo i u naš kadar. Tako da s ponosom možemo reći da budućnost školstva u gradu Krku je neupitna. Evo, poštovani gosti, želim da se ugodno osjećate i da uživate u programu kojeg su s velikim žarom pripremili naši učenici i naši učitelji koji su prošli kroz 200 godina školstva naše škole. Evo, drago mi je što vas mogu još nam pozdraviti i uživati u programu.